Kada ste posljednji put sjeli s prijateljima ili članovima obitelji za stol i odigrali neku društvenu igru? Iskreno, kod mene je to bilo toliko davno da se i ne sjećam. A u lijepoj našoj takvih poput mene sve je više. Uočili su to i zaljubljenici u društvene igre iz Zagreba. Okupili su se u udrugu igra i tako već neko vrijeme organiziraju druženja. No na njima nećete pronaći recimo čovječe ne ljuti se. Današnja društvena igra, koju mi danas volimo zvati modernom društvenom igrom ili društvenom igrom euro karaktera, su igre iz kojih se maksimalno pokušaju izbaciti utjecaj same sreće. Znači, to su igre koje samog igrača i njegove vještine stavljaju u prvi plan i na taj način igra postaje sadržajnija, interesantnija, veselija. Osim druženja i zabave, svrha takvih igara je razvijanje kreativnosti, asocijativnosti, strateškog razmišljanja ili pak motorike. Barem je 100-tinjak modernih društvenih igara, oni rijetki koji ih igraju, imaju već svoje omiljene. Bang zato što je to polutimska igra gdje se pucaju ljudi i gdje se brane. Onda postoji piva gdje vraća život, pištolji, imaš svaku svoj, ima lika, lopovi, odmetnik, šerif. Vice i dobi se lik koji ima svoj posebni power. Ne draži mi što se igra sa živim, ne na kompjuteru da ne znaš s kim igraš, na primjer, i što je zabavno. Ovakve se igre u mnogim europskim zemljama već naveliko igraju. Kod nas su one rezervirane uglavnom za dječje rođendane. Najrjeđe se igraju za obiteljskim stolom s članovima obitelji, a u manjini su i oni koji ih, poput Danijela, igraju na tulumima. U zadnje vrijeme su nam postale zabavne igre koje testiraju nekakvo općenito znanje, tipa ko je napisao tu i tu pjesmu, ko je iz tog i tog filma, pa pogađanje i neke pantomime i tak neke. Prije dosta godina bio sam u Francuskoj i tamo sam vidio djecu na ulici kako se igraju sa jednom sličnom igrom i ta igra mi se toliko svidjela i ostala mi u sjećanju da sam želio sam je kupiti, ali nigdje nisam našao kupiti. I onda sam malo po malo napravio sam nekakav prototip, pa smo to nosili na rođendane, pa se ljudima sviđalo. I na kraju su mi ljudi rekli pa daj nešto napravi i na kraju sam ja napravio ovakvu igru. A kako smo primijetili, u izumu ovog kreativnog roditelja guštaju i veliki i mali. Ovo su kružići koji se mogu ispucati sa elastikom i kružić treba proći kroz rupu, može se maknuti ovo pa se mogu recimo kružići ovako postaviti u niz. Onda dijete treba uzeti ruku i ispucati ovaj kružić tako da izbije najdonji, a da kula ostane cijela. I znači to zahtijeva malo razvoj motorike, pomažu u socijalizaciji, pomažu kod koncentracije. Zgodno je. A zabavno je djeci za igranje, tako da oni uživaju u tome. Ja sam sretan. I za kraj, savjet ljubitelja modernih društvenih igara. Izdvojite barem sat vremena tjedno za ovakvu zabavu, bilo s prijateljima ili s članovima obitelji. I razni pozitivni učinci na sve igrače, kažu, neće izostati.